Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uputio je telegram saučešća porodici preminulog sveštenika Vojislava Čarkića, istakavši da je prota kao patriota dao veliki doprinos u odbranbeno-otačbinskom ratu i da će ostati upamćen kao čovjek koji je imao hrabrost i odlučnost u najtežim trenucima za srpski narod. Iskreno sam ožalošćen tužnom vješću o smrti sveštenika Vojislava Čarkića u narodu poznatog i kao Prota Žućo, rekao je Dodik, naglasio je da je odlazak Čarkića veliki gubitak ne samo za porodicu, nego i za sav srpski narod. Poštovani, saosjećajući u bolu koji vas je zadesio u ime građana Republike Srpske i u svoje ime, upućujem vam izraze najdubljeg saučešća, navodi se u Telegramu. Sveštenik Vojislav Vojo Čarkić, poznat kao pop Žućo, preminuo je juče u istočnom Sarajevu.